vam pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevni divan i ove srijede donosimo vam mnoštvo tema, zanimljive goste, pridružite nam se i u današnjoj emisiji. Krećemo s jednom aktualnom temom. Najavljene izmjene i dopune zakona o odgoju i obrazovanju podigle su dosta prašine u javnom prostoru, posebno dio koji se odnosi na uvođenje novčanih kazni za učitelje i nastavnike. O čemu je riječ? Pogledajmo u prilogu. Ako dijete dobije primjerice dvojku i smatra da je zaslužilo veću ocjenu, nastavnik bi u konačnici zbog toga mogao biti novčano kažnjen. Kako bi to u praksi izgledalo? On se žali na dotičnog profesora, žali se na dotičnu ocjenu, pokreće se postupak. No i dalje je nejasno tko će u tom postupku procijeniti je li u pravu bio nastavnik ili dijete, odnosno roditelj. Po ovom prijedlogu očito se ide na to da se pogoduje roditeljima i učenicima, znači sama uloga nastavnika je jako upitna u tom ocjenjivanju. Ovo je još jedan udar na autonomiju i autoritet učitelja i nastavnika, smatraju sindikati. S njima se slažu i neki građani i kažu da nas roditelji i djeca u odnosu na ranija vremena u školama imaju i previše privilegija. Pa ne znam, iskreno mislim da imaju privilegije kako je prije bilo, ali to je valjda demokracija. Demokracija koje prije nije bilo, a kamoli mogućnosti za prigovor na dobivenu ocjenu. Znači, kod vas se nije moglo žaliti na ocjenu? Kom ćete se žaliti? Kome žaliti? A kakvi su bili nastavnici i dobro da smo ih završili šta? I do sada su nastavnici odgovarali za svaki propust u radu i za to su kažnjavani opomenama i kaznama. Jedini ovdje je razlika što su do sada u tim propisima ravnatelji i novčano odgovarali. U ovom slučaju se to proširuje da bi nastavnik mogao i novčano, odnosno po izmjenama, biti kažnjen za neizvršavanje svojih obveza. Prijedlog spornih izmjena i dopuna zakona trenutno je u e-savjetovanju. Mnogi učitelji i nastavnici u nevjerici. Čitajući tekst prijedloga zakona osjećam se poniženo i jadno u najmanju ruku. To je upravo suprotno onome kako bi se trebao osjećati netko tko je cijeli život želio biti u podučavanju i ostaje u tome i nakon svih pokušaja da mi se ubije entuzijazam i vjera u nastavničku profesiju. Neki pak smatraju i da je potrebno donijeti alate kojima bi se stvarno kažnjavali neradnici. Svatko tko radi može i pogriješiti, ali ako netko sustavno i namjerno krši primjerice pravilnik o načinima, postupcima i elementima vrednovanja ili ne prijavi nasilje, smatram da treba snositi posljedice. Ukoliko se odluči ići s novčanim kaznama, svakako je potrebno izraditi i detaljnije opisati za koji propust koliko novaca. Za sada je jedino poznato da se radi o iznosu od 200 do 500 eura, a riječ je o 9 prekršajnih stavki zbog kojih bi se nastavnike novčano kažnjavalo. Ne radi se tu samo o ocjenjivanju, tu postoji još niz stavaka koji nisu regulirani i smatramo da ih je doneo netko tko baš i ne razumije obrazovni sustav, niti je bio razrednik, niti je bio nastavnik u razredu. A možda nije ni roditelj, jer primjerice po najavljenim izmjenama mama i tata će izostanke učenika moći pravdati i od kuće. Preko je dnevnika, tako je, budući da tehnička pismenost, informatička pismenost pojedinih roditelja nije na razini, smatramo da će djeca sama sebi opravdavati sate, što je jako veliki problem. Svake godine je sve veći broj izostanaka. Je li moguće da su nam djeca bolesnije danas nego prije 30 godina, ako gledamo po izostancima? Pa nije moguće. Jel? Mislim da je tu odgovornost nas stariji puno veća možda. Govorim sad o svima, ne samo nastavnicima i školi, nego općenito društvu. A u društvu više nema poštovanja prema nikome, pa su tako mnogi nastavnici digli ruke od svega i štancaju petice bez ikakvih kriterija. Jer zašto bi riskirali da im neki lokalni šerif upada na nastavu pravdajući svoje dijete koje možda nije zaslužilo ni dvojku. Pa tako imamo poplavu odlikaša koji to uglavnom nisu i obrazovni sustav takav da unatoč svoj sili gradiva naši učenici, na primjerice PISA međunarodnom istraživanju, godinama ostvaruju ispod prosječne rezultate. Bilo kako bilo, na potezu je ministarstvo. Ostaje vidjeti hoće li nakon završenog e-savjetovanja Radovan Fuchs sporni članak ipak obrisati.
Dobro večer. Dobro večer. Seka nikako nije mogla doći. Ovoga putana nikako nije mogla doći. Pa čudno je to, znaš. Kao da je netko odgrizao prste i skasapio vrat. Zašto mi niko nije rekao da je život tako jednostavan? Pjevati mogu i ja, možeš i ti, možemo svi u napad. Poslušaj srce i osjeti da svjetla se pale, to je tvoj trenutak. Jadnica još je u šoku. Poznao sam nekog. Na poslu. Marko, ja. Svinja jedna! Poštovani gledatelji, nadam se da ste uživali u najavnom videu, a možete pretpostaviti, dakle, kao što vidite, to je najava za 7. filmski festival glumca. S nama je Slaven Uhanović ispred umjetničke organizacije Aser Savus i jedan od organizatora. Dobar dan i dobro mi došao u Dnevni divan. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, došli smo u ovaj dio godine, dakle, kada je filmski festival glumca na redu. Ovoga puta uistinu ste pripremili zanimljivih novosti, no idemo krenuti redom. Dakle, festival kreće 23. Da, 7. filmski festival glumca. Znači, filmski festival glumca je festival suvremenog hrvatskog filma koji promiče vrijednosti glumačkih umjetničkih kreacija na hrvatskom igranom filmu. Krenuli smo s njim 2017. godine. Utemeljitelji su grad Vinkovci, Hrvatsko društvo filmskih djelatnika, strukovna organizacija filmskih djelatnika i umjetnička organizacija Aser Savus. Znači, od četvrtka 23. do četvrtka 30. studenog 2023. bit će u gradskoj knjižnici i čitaonici 7. filmski festival glumca. Evo, odmah da se osvrnemo na to, dakle, u novo izgrađenoj, novo otvorenoj gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci, izvrstan prostor, promjena prostora, uistinu primjeren prostor. Pa je, zapravo, došli smo u knjižnicu zbog toga što se prostor gradskog kazališta obnavlja. Tako da vjerojatno, ne znam, možda nam se baš ovdje svidi, bit će to onako malo intimniji prostor nego što je kazalište, jer bit će bliže i platno. Ima nekih 150 mjesta, ali tako da mislim da će biti jako zanimljivo. Naravno, veliko platno, 7x3,5 metra već. Točne dimenzije, najsuvremenija DCP oprema kao što je u Sinestarima i to sve. I eto, počinjemo u aktivnom kretanju na program. Samo da kažem da je program koji je tu, to je uglavnom program koji je, to su filmovi nastali protekle godine i koji je bio na ovogodišnjem u srpnju Pula film festivalu. Ali za 7. filmski festival glumca program je ovako uredio naš profesionalac, to je umjetnički voditelj filmskog festivala glumca, redatelj Goran Ribarić, naš prijatelj i kolega iz Zagreba, koji će isto biti tu. Znači, počinjemo u četvrtak 23.11. U 20.30 sati su projekcije. Prije ne možemo jer je radni dan, knjižnica je tamo. Sve će biti jasno, bit će ostalo malo ne sa ove strane ceste, već sa strane parkirališta, da. Zapravo, ono, kad se uđe ni tamo, ni vamo, nego u sredine, ali bit će sve obilježeno. Snaći će se. Biće sve obilježeno, naravno. Počinjemo sa aktualnim filmom, Jasne Nanut, Sedmo nebo. To je komedija, I zanimljivo je vidjeti Jasnu Nanut u ovoj ulozi. Pa da, evo, bit će zanimljivo i nama. Ona je čak sad, znate da mi poslije filmova uglavnom imamo
smo imali, jel ne baš uvijek, kako možemo, goste s kojima je razgovor vodio naš kolega, prijatelj i novinar Goran Čelig. Ove godine ćemo imati malo manje gostiju. Malo se odnosi i na financijsku situaciju i tako, ali bit će ih. Pa možda bit će ih nekoliko, pa možda će čak i Jasna Nanu doći. Eto, to naš Goran u Zagrebu sređuje, jel, sve s njima. Ja vjerujem da će biti zanimljivo ukoliko dođe Jasna. Ja vjerujem da bi naši gledatelji postoji različitim ulogama. Da, da, tako je, tako je. Mada mi preferiramo da nam dođu glumci, jel? Ali to ću reći kasnije za žiri. Sve, idemo dalje. U petak je u 24.11. iznimno u 17 sati animirani film Cvrčak i Mravica, koji je dobio nagradu publike Zlatna vrata Pule i Zlatnu arenu za scenarij u Novogodišnjem festivalu u Puli. Znači, nešto za najmlađe. Svi hvale taj animirani film. Znači, to je u 17 sati iznimno. Jel? U subotu 25.11. imamo dva filma. U 18 sati, tu možemo ići u 18 sati, jer je vikend, Dnevnik Pauline P., Nevena Hitreca, igrani film za djecu, najgledaniji film na Netflixu, znači 18 sati, i 20-30 sati film imena Samo kad se smijem, redatelja Vanja Juranića. To je jedna drama vrlo zanimljiva. Sve se može vidjeti i sadržaj sve na stranici, naravno stranicama Havca, koji su naši neki pokrovitelji, jel, ali i prvenstveno na stranicama filmski.festivalglumca.hr. Nije lako. Nije teško prema imenu, jel, samo jedna točkica se doda. Zato došli smo do nedjelje. U nedjelju 26.11. u 18 sati je Eskort Lukasa Nole. Znači, Lukas Nola je nažalost preminuo. To je njegov film koji je praktički pred smrt. Posljednji film, da. Tu bi trebalo imati također goste, ali to će biti iznenađenje. To je thriller. A u 20-30 sati, znači drugi film, je Sigurno mjesto Juraja Lerotića. To je drama koja je imala veliki uspjeh, velika naša uspješnica filmska u svijetu, jel? Dobio je nagradu, osim tih nekih puno nagrada, konkurencije za europske filmske festivale i nagradu, dobio je Zlatnu arenu, jel? Da, Zlatna arena, da. Tako je. E onda smo došli do ponedjeljka. Ponedjeljak imamo popratni program. To je program koji se održava, mislim, od drugog, poseban program pod imenom program Dan D na Filmskom festivalu glumca. Tu prikazujemo dokumentarne filmove o Domovinskom ratu. Primjeren u ovom sad razdoblju, da. Pa tako je, i to će biti film Veće od traume, koji Vedrane Pribačić, koji baš govori o, nažalost, temama i silovanim ženama u Vukovaru i tako. Ali film je odličan. Čak je dobio veliku Zlatnu arenu za najbolji film u Puli. Izvrsno, govori o temi o kojoj se inače malo i rijetko govori. Tako je, tako je. Uvijek ostane zapostavljeno. I moram napomenuti da je ovo taj program pod pokroviteljstvom Vukovarsko-srijemske županije Dan D. Zatim utorak 28.11. u 20.30 sati film Nevija Marasovića Pamtim samo sretne dane. Još jedna zanimljiva drama. Srijeda 29.11. imamo dva programa. Prvi je jedan drugi naš popratni program pod nazivom Anima Optik. To je program koji vodi naš inače dizajner, poznat je, nama radi jako dobar dizajner Davor Šunk i prijatelj prvenstveno. Program Anima Optik, on ga vodi i uređuje. A ove godine je gost, prošle godine je bio Krešimir Zimonić, naš legendarni, jel? Ove godine je jedan osječki autor poznati Josip Vranjković. Biće upriličen razgovor s njim i
puštenje njegovi animirani filmovi koji su isto dosta nagrađivani. Izvrsno za sve ljubitelje stripa, animacije. Tako je. To će biti sve posebno sad izreklamirano. Evo, danas krećemo sa postavljanjem plakata. Bit će u gradu veliki 4 metra široki pano. Da. I bit će pun par tako da malo napravimo i atmosferu. Došli smo do srijede drugog, znači srijeda 29.11. 18 sati Anima Optik, a u srijedu u 20.30 sati je film Gorana Kolenovića Smrt djevojčice sa žigicama. Za njega naslova, jel to je kriminalistička film komedija, tako kako bih nazvao. Došli smo do četvrtka, zadnjeg dana, tog osmog. To je, zatvaramo sa filmom, sa jednim trilerom koji je na neki način crna humorna komedija pod nazivom Stric, autora Andrije Mardešića i Davora Kapaca. Također u 20.30 sati. I nakon Strica slijedi dodjela priznanja i nagrada Zlatni i Srebrni Vinkovački Orion. Najbolji, što možemo reći najbolji, o nagradi Zlatni Orion? Zlatni Orion, htjeli smo malo promovirati Orion, evo, vinkovački, znamo dobro šta je, ali on nam nekako asocira Orion, zvijezde, ovamo tamo, a glumci su, posao filmski glumci, su zvijezde, crveni tepih, moramo neki nabaviti to sve. I tako da smo mi napravili, Davor Šunk naš je napravio jednu ideju gdje je, sad ja ga ne imam ga tu, ne znam će kamera uhvatiti. Vjerojatno je presitno, ali ćemo pozvat naše. To je jedan rad Trajbenog Bakra, ideju je dao Davor Šunk, napravio ga je naš veliki umjetnik Vladimir Voćanec, inače Rokovčanin, prije Mosta, tako zove, koji je poznat po radovima, po specifičnim radovima iznimno cijenjenim u zemlji, u Trajbenom Bakru. Tako da imamo 4 takva Oriona, 2 zlatna i tako ih nazivamo, mada su isti, ali ovi su u zlatnom omotu, u zlatnom ramu, 2 zlatna i 2 srebrna. E sad, to su nagrade ovako. Imamo ocjenjivački sud koji određuje, to su filmski djelatnici, Hrvatsko društvo filmskih djelatnika. Ove godine to su 2 glumice i 1 redatelj. Oni će biti s nama po jednu večer. Mislim da će na otvaranju biti ovako, broj 1 Ana Maras Harmander, akademska glumica iz Splita. Ja vjerujem i ona je poznata našim gledateljima, sigurno. Jeste. Mislim da je dosta poznata. Zatim Marina Kostelac iz Zagreba, također glumica. Ona je glumila u dopunskoj nastavi Fini mrtvim djevojkama i više tih filmova. Inače i kazališna isto glumica. Dolazi na ovaj festival u često u 5. mjesecu. I redatelj Petar Orešković. Da spomenut ću neki od njegovih filmova, Povratak mrtvog čovjeka, Praznik demokracije, isto jedan perspektivan redatelj. Marina i Petar će nam biti na zatvaranju, a Ana na otvaranju. Također, nadam se da će biti i predsjednica Ksenija Marinković, predsjednica Hrvatskog društva filmskih djelatnika koja je bila i prošle godine. I oni će odrediti 4 službena nagrada. Oni su, znači, ocjenjivački sud dodjeljuju 4 nagrade. Nagradu za najbolju glavnu žensku ulogu, Zlatni Orion ili Zlatni Vinkovački Orion, najbolju glavnu mušku ulogu, isto Zlatni Orion, i 2 sporedne uloge, Srebrni Orion, najbolja sporedna ženska uloga, Srebrni Vinkovački Orion, i najbolja sporedna muška uloga, Srebrni Vinkovački Orion, ili tako. Tu su i oni koji će također netremice gledati sve filmove sada već stručnim okom, možemo to tako reći, procjenjivati. Mi se najviše ponosimo, moram priznati. To je neslužbena nagrada, ali to je priznanje mladih grada Vinkovaca za najbolji film.
To su naši gimnazijalci pod vođstvom profesorice Marije Tikvić. Ona je profesorica hrvatskog jezika i književnosti. Oni imaju medijska kultura, izborni predmet, ali s obzirom da su već sedmu godinu, naravno to nije ista ekipa, to su učenici, oni se mijenjaju svake godine, četvrtog razreda, specijalno Vinkovačka gimnazija je dobila odobrenje izborni predmet, filmologiju. Tako je, da. Se više informiraju o filmu, više uče o filmu i mi njima uvijek nađemo nekoga glumca, redatelja koji s njima baš nasamo porazgovara. Tako već imamo izvrsno iskustvo i vjerujem da se oni svime tome veseli. Imamo već nekoliko njih koji su pisali baš, koji su bili članovi žirija, i jedan montažu, jedan kameru. Tako da dobili smo neke informacije. Nadamo se da smo ih mi malo i potakli. Jel? Ja vjerujem da da. To se nije lako ni opisati. I oni daju nagradu za najbolji film na sedmom festivalu glumca. I lijepo ih je vidjeti. Njih bude između 15 i 20. Oni gledaju sve filmove. Imaju svoj ocjenjački sud. I znate što, htjeli smo malo više mlade da uključimo, pogotovo gimnazijalce. Tako da smo na ovom festivalu malo prosjek godina snizili. Posebne plakate stavljamo u gimnaziju da nam oni što više dođu. Tako da, jer interes za hrvatski film nije bio jako velik, ali s obzirom da hrvatski film dobija sve više nagrade u... Što je, upravo sam to htjela reći, što je nevjerojatno, tako je, obzirom u svijetu, da uistinu sve bolje i film. Stvarno ga se isplati pogledati. Ne treba predrasude, treba doći i pogledati film. Izvrsno, ja se nadam da smo mi sve ispričali. Naravno, mi ćemo pratiti naravno Filmski festival glumca sedmi po redu. Kao i uvijek, veselimo se odličnim filmovima, veselimo se dodjeli nagrada. Vjerojatno ćete imati kojeg gosta. To bi bilo lijepo. Najavljena je odlična ekipa, tako da su svi dobrodošli. Naravno, i vi ispred umjetničke organizacije Aser Savus, dođite mi. Evo, samo da kažem da će sve biti ovih dana u gradu, bit će postavljeni sve informacije, plakati gdje će biti obavešteni o svemu naši građani, tako i na našoj web stranici filmski.festivalglumca možete naći sve potrebne informacije. Čuli ste, poštovani gledatelji, pratite 23. studeni do 30. studenog trajaće festival. Do 23. imate se vremena informirati o svemu, odabrati kako i kada ćete doći na različite projekcije, što da ne dođite na sve. I naravno, podržite naš festival koji je postao definitivno renomiran među festivalima u Hrvatskoj. Slavene, hvala ti lijepa na današnjem razgovoru i veselimo se. Hvala. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo dalje. Nedavno održana promocija knjige Srce traži zadovoljstvo Nevenke Dedić alias Glorije Lamar zagrijala je srca domaće publike, onih koji vole knjige, koji redovito čitaju i posjećuju promocije u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci. Kako je bilo? Pogledajmo prilog. O romanu predstavljenom u okviru programa Mjeseca hrvatske knjige u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci, autorica kaže da se radi o romansiranoj autobiografiji koja predstavlja prije svega njezin umjetnički put, te da je prisutan aspekt duhovnosti koji prožima čitav roman. Što znači da je ipak posredi nešto osobno, međutim, premda sam se pitala kako će moje čitateljstvo prihvatiti taj roman, ugodno sam se iznenadila kada sam zapravo dobila jako dojmljive dojmove i kada su zapravo mnogi bili jako dotaknuti svojim riječima, odnosno svatko se pronašao barem u jednoj situaciji koju sam ja opisala u romanu. U romanu je Ističe sjedinila svoja tri puta, put prema Bogu, umjetnički put i put prema pravoj ljubavi. Nekako kao da sam obuhvatila sve stavke nečijega života, dakle potragu za pravom ljubavlju, zatim potragu za Bogom, odnosno onim nečim uzvišenim i dobrim i istinitim, a jednako tako i moj umjetnički put, jer svatko od nas nosi neki dar.
pa sad bilo to pisanje ili bilo to neki drugi talent. Srce traži zadovoljstvo, prvi je roman autorice Nevenke Nedić koja stvara pod umjetničkim imenom Gloria Lamar. Inače, kaže kako je pisanje romana bila njezina dugogodišnja želja i nije se nadala da će ga napisati u tako kratkom roku. Roman je nastajao svega 26 dana, a konkretno je obuhvatio 7 godina i 7 mjeseci moga života, što je opet vrlo simbolično i broj 7 je biblijski broj, glavni broj i označava puninu. U romanu postoji mnoštvo znakovitosti, izraza i rečeničnih konstrukcija koje sugeriraju više od onoga što se isprva čini, pojašnjava autorica. Ima jako puno simbolike i zapravo samo oni koji baš čitaju pomno, oni bi mogli naći taj ključ, odnosno naći i otkriti koliko je tu simbolike i puno uzvišenih stavaka koje ove roman čine zaista vidno drugačijim od ostalih. Inače, ova svestrana magistra edukacije i filozofije i magistra pedagogije zaposlenica je Narodne knjižnice i čitaonice Bošnjaci, piše poeziju, bavi se i umjetničkom fotografijom te modnim dizajnom. Poštovani gledatelji, evo mi se zadržavamo na kulturi nakon filma, prelazimo malo na knjige. Sada ste vidjeli kako je bilo na promociji knjige Nevenke Nedić, Srce traži zadovoljstvo, a danas ćemo pričati o jednoj drugoj knjizi, odnosno o zbirkama, možemo to tako reći, pjesama, a s nama je uvijek draga gošća, autorica Mara Majstorović. Nismo se dugo vidjeli, dobar dan i dobro mi došla u Dnevni divan. Evo, lijepi pozdrav i hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Ono što držiš u ruci je tvoja knjiga koju uskoro očekuje promocija. Tako je. Novih 40 pjesama koji su u stvari svoje vrsta nastavak prethodne zbirke pjesama. Ovo jeste treća knjiga, ali druga zbirka poezije. Evo, kao neko ko radi puno s ljudima i sama sam napredovala kroz pisanje i kroz, evo, tu, ajmo reći čak terapiju pisanjem, jer pisat poeziju nije baš jednostavno. Razlikuje se od pisanja dnevnika ili onako nešto čisto nekakvih zabilješki, ali pustiti riječi na papir, dati im formu, i dotaknuti ljude, a kažu da poezija dotiče ljudsku dušu, za mene je evo jedan veliki dar i ja upravo kroz ove knjige koje objavljujem darujem tu svoju poeziju ljudima koji čitaju. Neki kažu da je život poezija, no s druge strane život se sastoji od, i od trauma. Ti si NLP coach, dakle imaš nekako iskustva i vlastitog iskustva. Čitala sam malo predgovor za knjigu urednice koja je istaknula Nikoline Maletić, koju ovu prigodu naravno i pozdravljamo. Često također gošća u Dnevnom divanu, koja je nekako napisala da ti kroz svoje knjige proživljavaš, dakle, od nekakve patnje pa do prorađuješ, znači, sve teme, bilo one neke opća mjesta u životu poput ljubavi pa sve do onih nekih, nazovimo tako, trivialnih i na kraju izlaziš s one strane duge. Da. Evo, lijepo si ti to sve sručila. Dakle, evo, zahvaljujem se i ja Nikolini. Nikolina će biti moja gošća u programu na promociji ove druge zbirke pjesama s druge strane duge. Pa kao trenerica, sad već master trenerica, evo, moram se pohvaliti da sam, kaže, treba se nekad i pohvaliti sa uspjesima. Odnedavno sam internacionalna NLP master trenerica, jedina u Slavoniji. I evo, pozivam ljude da se ne nose s problemima sami ako ne moraju, već imaju mogućnost doći kod mene na razgovor. I na vrlo jedan sofisticiran i lijep način možemo doći do rješenja problema. Kod mene vrlo često na kreativan način. Naravno, što se vidi iz knjige. Da, što se vidi iz knjige i ovih pjesama. Dakle, moje pjesme jesu životne, kao što je Nikolina rekla, proživljene. Dakle, to su razne životne situacije s kojima se mi svi nosimo. Ovaj put je knjiga interesantna jer znači oni koji je budu uzimali dobit će dva u jedan. I prvu da, i drugu, prva, jer prva naklada je prodana i ispričat ću ja i priču kako je došlo do uopće ideje da obadvije budu u jednoj.
I definitivno to su teme tipa, kaže i umjetnici, u stvari često prolaze kroz nekakve katarze, pa to izražavaju ili slikarski ili književno. Dakle, u prvom dijelu ja pričam upravo i kroz pjesme o katarzi, pandemija je tada bila aktualna. Pa zatim taj prolazak kroz ispod duge, znači suočavanje, prihvaćanje tih problema koji su s kojima smo se našli. I na kraju prosvjetljenje, novi čovjek, gdje smo se mi kao ohrabrili i suočili. I onda kako je nastalo s druge strane duge? To je vrlo interesantno pitanje. Čak mi grafička dizajnerica postavila. Maro, što je s druge strane duge? Pa s druge strane duge, znači često je ta duga u stvari metafora, jel? Nekima je za prelazak iz jednog spola u drugi. Nekima je vječno trčanje za srećom. Nekima je jednostavno metafora. Smisao života. Smisao života, tako je. I onda kad mi je to postalo pitanje što se nalazi s druge strane duge, ma isto život. Isto život, jer život je, kako i Tin Ujević u svojim stihovima jedan put rekao, mi smo krenuli na put. Evo imam baš ovako. Mi smo išli putem, put je bio dug, kasno spozna smo da je put bio krug. Tako je. I u stvari ovih novih 40 pjesama prolaze upravo tu spoznaju da je patnja neminovna. Dakle, ljudi patnju, ako ćemo i kroz kršćanstvo i kroz Isusa Krista i kroz vjeru, patnja je neminovna. Međutim, mi kao treneri koji pomažemo ljudima da izađu iz nekakvih problemskih situacijama, kažemo da je patnja neminovna ako ide iz neznanja. A i lekcije su to u životu. Tako je. E onda, znači, te lekcije često su upravo iz te patnje. A onda stiže mudrost i na kraju shvatimo da je sve ili ljubav ili strah. Izvrsno. I onda evo ja tim svojim stihovima kroz različite teme. U ovoj drugoj knjizi sam se dosta bavila i ženama. Ženskom tematikom. Ženskom tematikom. Boginja, prava da. Boginja ne drami. to je iz prve, da. Iz prve, ali... Ali u drugom, ali u principu... zbilja, evo, dotičem te neka ženska stanja, ali na način da ohrabrujem žene. Moje su pjesme afirmativne. Ohrabrujem ja i muškarce svojim stihovima. Dakle, općenito ljude, kad god se nađu u nekoj situaciji ili pred zidom ili nekakvim problemom, moji stihovi znaju dati novi uvid, novu perspektivu i na kraju tu afirmativnu poruku da iz svake situacije možemo mi proći ispod duge i ugledat to sunce koje poslije kiše dođe nakon duge. Koliko dugo si pisala ovu posljednju knjigu i koji su tvoji, moram te pitati, koji je tvoj proces pisanja? Kada ti je najljepše pisati? Najljepše mi je pisati kada sam sama sa sobom i u nekom svom stanju. Dakle, ja sam kao neko ko modelira uspjeh i izvrsnost kroz ovo što radim, otkrila i svoje talente i slikanja. Ja ću, što se vidi u knjizi. Da, knjiga je nadopunjena sa mojim uracima koji će biti izloženi na promociji. I sve su to jedan vid dovođenja psihe u stanje da budemo ono što jesmo, da budemo autentični, da budemo, zato je dodatak naslova introspekcija, a to je, znamo u psihologiji, jedno stanje u kojem mi smo sami sa sobom, dakle osvještavamo svoje misli, svoje nekakve događaje, svoje nekakve spoznaje i na taj način ih proučavamo iz jedne onako odmaknute perspektive. I ja i podučavam ljude da uđu u stanje u kojem mogu biti kreativni. Kreativnost je nešto što smo mi svi Bogom dobili kao djeca, a onda je to, evo, nažalost, se onako kako starimo gasi kroz mnoga uvjerenja tipa ne treba riskirati ili problemi se moraju rješavati racionalno, nikako. Ne talasaj. Da. Međutim, rješavanje problema na kreativan način je puno jednostavnije i moćnije i dovodi do onako pravih rješenja. I onda ja sebe dovedem u stanje gdje mogu jednostavno otvoriti taj kanal poruke
koju trebam zapisati kroz nekakav svoj tijek misli. I definitivno izađu ti stihovi da se ja nekad često puta pitam odakle su izašli. Upravo je to na tragu kada kanaliziraš, možemo to tako slobodno može reći. Može slobodno reći. Energiju koju osjetiš, dakle pretvaraš u stihove. Pretvaram u stihove, u riječi, u rimu, u nekakav sklad. I na kraju dođe i ta poruka. A evo mogu reći da nekad idem čak i puno naprijed i najčešće znam naslov knjige prije nego što je napišem pjesme. Nije ni tako to. Da već i treća zbirka pjesama. E, sad smo malo i ekskluzivu dobili. Dakle, ja predlažem da mi čujemo jednu od pjesama prije nego što najavimo promociju. Dobro. Ne znam. Nako po izboru. Po izboru, evo po tvom izboru. Ja znam, ja sam si neke pročitala i imam već neke, ali evo prepuštam tebi izbor. Pa evo, baš jednu onako ima i motivirajuću i afirmativnu koja daje afirmaciju ti to možeš. Ja? Izvrsno. A pjesma se zove Mogu živjeti samo radost. Ne mogu oplakivati ljude žive. Ne mogu živjeti u vječnom strahu. Ne mogu dugo gledati u sunce, no mogu svijetliti u najtamnijem mraku. Ne mogu vječno nositi tugu u srcu. Ne mogu dušu otkinuti s tijela. Ne mogu bolnom pružiti zdravlje, no mogu podijeliti dobrotu na dva dijela. Ne mogu gledati mirna nepravdi u oči. Ne mogu šutjeti na 7 smrtnih grijeha. Ne mogu ne osjetiti laž i krivicu, no mogu podučiti svojim primjerom cijela. Mogu i hoću bolji svijet oko sebe. Mogu zapjevati kad svi oko mene plaču. Mogu jer radost razara stanice bolne i liječi čovjeka na svakom koraku. Izvrsno, da. Hvala, izvrsno. To, i evo, upravo ova pjesma na neki način sumira sve tvoje pjesme. Mislim one su biti da su pozitivne. Ljudi osjetili. Da, osjetili da. I ja znam da na promocijama tvojim ljudi također vole. Imala si dosta promocija do sada. Da, da. I znam da vole slušati pjesme i da se pronalaze često u tvojim stihovima. A naravno, tako će biti i u Gradskoj knjižnici Čitonici Vinkovci 30. studenog. Pa evo, sve ovo nastavak i mjeseca knjige i evo sutra dan Josipa i Ivana Kozarca. Dakle, knjižnica evo je otvorila, naša predivna knjižnica je otvorila svoja rajska vrata, zbilja tamo, ja ne znam ko se ne može pronaći. I ko voli, ko ne voli čitati, zbilja ima za svakoga ima po nešto. Ja sam im zahvalna što evo i meni pomažu da ovi stihovi dođu do što više ljudi. Dakle, 30.11. u 18 sati uz prigodan glazbeni program i uz Nikolinu moju koja je uređivala i lektorirala. I ja očekujem da će biti veliki odaziv i da ćemo svi uživati. To je već onako, počinje to naše blagdansko vrijeme. I evo, čitat ćemo stihove, slušat ćemo glazbu, napraviti možda tu neku svi osobno malu introspekciju. Ja ni ne sumnjam da ti u kombinaciji sa Nikolinom da će to biti vrlo zanimljivo. Kako je došlo do te suradnje? Mnogi Nikolinu poznaju kao čitalicu na YouTube-u koja također jako i naravno vodila i literarne grupe. I ma, Nikolina čuda radi upravo čuda radi, sa riječima. I zanimljivo je to spoj. Jeste. Pa zanimljiv je spoj krenio tako što moj sin ide u gimnaziju koju Nikolina radila, jel da je predavala mu i književnost. Pa spojilo nas je. Kaže, nekad smatramo da su stvari slučajne, a ja vjerujem da nikad nisu slučajne i sve se događaju u trenutku kada treba nam neko doći u susret. I jedna drugoj smo nesebujno otvorili srca i razumjele se i evo u tim nekim našim trenucima suradnje
I dalje smo mi prolazili životne probleme i sve što nam život nosi, ali smo baš pomogle jedna drugoj i kroz stihove i kroz njezin evo, stručni rad. Evo, izvrsna ovo pozivnica. Dakle, dođite na promociju knjige 30. studeni u 18 sati. Pozivamo se, naravno, i mi ćemo biti tamo prisutni. Popratit ćemo sve. Hvala ti, Maro, što si mi došla u dnevni divan i naravno vidimo se nekom skorijom prilikom. Imamo mi dosta tema za razgovor. Ima još jedna u 12. mjesecu. Evo, ako me pozovete, vrlo rado ćemo se. Uvijek. Da, hvala ti lijepo. Hvala tebi. A mi, poštovani gledatelji, evo, nakon ovog kreativnog razgovora idemo napraviti jedan prijedlog za raditi nešto kreativno. A što je to, otkrite u minutama koje slijede. Dobar dan. Upućujem vam jedan kreativni pozdrav iz poduzetničkog inkubatora u Virovitici. Ja sam Slavica i evo održavam kreativne radionice. I za danas sam pripremila oslikati jednu bijelu košuljicu. Evo, ja ću vama pokazati. To je jedna starija bijela košuljica koju sam nosila kao takvu. A sada sam dobila ideju da njoj stavim nekakvu svoju osobnost i da ju oslikam na neki svoj način. Da vam budem iskrena, ne znam točno što ću raditi, jer meni ideje dolaze tek kad počnem raditi. Za to su mi potrebne boje za tekstil, znači to su, evo, budući da volim srebro, danas sam pripremila srebrnu boju, crvenu i sivu, koje se vrlo lijepo slažu i jedna uz drugu idu. Evo, možda ću potaknuti vas da i vi oslikate neki svoj odjevni predmet i da napravite iz njega nešto novo. Evo, ja ću krenuti, kao što sam rekla, lijepo ću staviti podlogu. Za to mi treba jedna podloga čvrsta i krenut ću sa oslikavanjem. Vidjet ćete na kraju da će dobiti totalno novi izgled i lijepo će opet izgledati. Znači, treba se malo poravnati i krenuti sa radom. Znači, treba samo malo dobre volje i sve će ići. Kad radim na tekstilu, volim raditi nešto apstraktno. Znači, nešto onako kako mi dođe i kako jednostavno dolazi. Ove boje za tekstil trebaju se sušiti preko noći, znači negdje najmanje 12 sati i onda s druge strane peglati peglom, recimo za tkaninu, na temperaturi za tkaninu. Boje će se fiksirati i neće se skidati pranjem. Za oslikavanje ove košuljice utrošila sam negdje otprilike pola sata, evo i dobila je novi izgled. Nadam se da vam se sviđa i da sam potaknula i vas na kreativnost. A nakon što smo predložili što biste mogli kreativno raditi, pridružite nam se u još jednom zanimljivom razgovoru. Nakon filma, poezije, na red je došla i glazba. A o glazbi nekako je baš primjereno i lijepo uvijek razgovarati sa Petrom Marković. Ona je profesorica flaute na glazbenoj školi Josipa Runjanina u Vinkovcima, ali još mnogo toga, glazbenica u pravom smislu te riječi. Petra, dobro mi došla u Dnevni divan. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala dragim gledateljima. Evo,
što prate. Evo, nedavno smo se sreli upravo na promociji Srce traži zadovoljstvo knjige Nevenke Nedić, gdje smo također zajedno, odnosno ti si, tvoja učenica je odsvirala nešto predivno, dio je bila glazbenog programa. Često si u mnogim događanjima diljem grada Vinkovaca. Wow, što da kažem, koja je divna najava. Pa ja volim svoj posao, volim glazbu, glazba je moj život i jako volim dijeliti sa ljudima to. Evo, da li svoj dar ili dar koji moje učenici imaju, evo, kao što je gospođa na promociji rekla, treba dijeliti darove s kojima smo rođeni. Hvala dragom Bogu na tome i eto, tako i svima dijelimo. A ti si uistinu darovita. Mnogi te znaju iz glazbene škole, mnoge generacije učenika. Što je to posebno tako u flauti, da upravo je ona tvoj, možemo slobodno tako reći, tvoj instrument? Tako je, da. Pa ja sam kao svako dijete, kad sam krenula u glazbenu školu, nisam znala isto što bih svirala jer sam čula samo zapravo za klavir. A naravno nije bilo mjesta na klaviru. Tako to obično tako da, onda su me usmjerili u druge instrumente, a kako je uvijek nekako taj puhački odjel manje zastupljen, tako sam i ja izabrala instrument flautu. Nisam požalila, zaljubila sam se u flautu. Naime, zašto? Zato što nekako ja od malena, otkad znam za sebe, volim jako pjevati. I rekla bi da je flauta instrument koji je jako sličan ljudskom glasu. Neki čak kažu najsličniji ljudski. Pa evo, ja bi to tako rekla. I ja se zaista najbolje izražavam kroz dah. Evo, pošto je flauta puhači instrument, to je super. Super spoj. Sviraš li često ti sama flautu? Naravno, predaš flautu učenicima, ali koliko često ti uzimaš u ruke i sviraš flautu? Pa moram reći, otkad sam zaposlena u glazbenoj školi kao profesor, naravno manje provodim vremena s flautom u smislu vlastitog vježbanja, za razliku od kad sam studirala i kad sam učila naravno razno razne tehnike. Sad održavam svoju tehniku, tako da recimo, rekla bi da dnevno provedem sa svojim instrumentom 1-2 sata. Ono što uistinu uspješno radiš, prenosiš tu ljubav prema flauti na svoje učenike. Što se i vidi, mnogi su ostali zatečeni glazbom koju je izvela učenica Katarina Turić. Tako je, da. Koja se sprema na jedno zanimljivo zajedno s tobom natjecanje. Je. Mislim, hvala roditeljima na povjerenju. Hvala dragom Bogu što zaista djeca koja imaju dar nekako nađu svoj put u izražavanju, da li je to bila flauta ili neki drugi instrument. Ja radim već 18 godina kao profesor u glazbenoj i mogu reći da u tih 18 godina sam zaista imala prekrasne, talentirane učenike. Naravno, one koji ima više vremena se više tome posveti, a one koji ima manje, manje. Ali ja bi sada izdvojila jednu učenicu koju spremam na natjecanje, Katarina Turić, to je učenica 6. razreda flaute. Ona uz svoje druge obaveze koje ima u opće obrazovnoj školi ide i na natjecanje i sudoku i ne znam čega svega. Pa smo renesansni tip. Renesansni tip, ali dobro, to tako je. Znate, djeca koja teže biti dobra i profesionalno u nečem su pretežno i dobre i u nekakvim ostalim predmetima ili imaju neke druge još darove. Tako da, Katarina je jedna mlada glazbenica, jako ju zanima sviranje flaute, dosta posvećuje tome vremena i onda, naravno, se otvaraju nekako tako i njezine karte. Evo, ja kao profesor, naravno, to želim uvijek usmjeriti. Tako da, sada se pripremamo za jedno veće natjecanje. Inače, Katarina je bila prije 2 godine na našem regionalnom HDGPP natjecanju i osvojila je visoku drugu nagradu. Tako da, želim je puno uspjeha na međunarodnom, jer to je zaista onako malo veći zalogaj, ali dobro, ona je sada i starija i zrelija i više trenira. Tako da, idemo na jedno natjecanje koje se zove Aurea. Natjecanje se već drugi puta za redom odvija u Dugom Selu. Inače, natjecanje koje ima već jedno 10-15 godina iza sebe, 15 bi ja rekla, dosta dobro natjecanje. Međunarodno je, znači, dolaze djeca, čak su bila djeca i iz Japana, i iz Kine, iz Slovenije. Stvarno jedan onako široki spektar.
I evo, veseli me da će sudjelovati. Koliko su rigorozna natjecanja u flauti? Koliko je potrebno vježbanja? Koliko je potrebno odricanja? Primjerice u odnosu na neke druge instrumente i općenito koliko su rigorozna natjecanja, glazbena natjecanja? Da. Pa ja mogu reći iz godine u godinu to meni se čini da je ovako dosta teško. Komisija puno traži, djeca su naprednija i sve je nekako dostupnije. Nije kao prije, recimo, kad sam bila malena nije bilo toliko natjecanja, nismo imali prilike niti toliko slušati glazbu, ako bi nešto dobili, posudili, snalazili bi se na razno razne načine. Danas je zaista puno toga dostupno otkako postoji internet, tako da evo, puno toga je i na YouTube-u, imaju prilike čuti, vidjeti, čak se i uče razno razne tehnike, sve naprednije, tako da su i natjecanja, evo ja bih rekla, rigoroznija, stroža. Nisam baš pobornik takvog stava za djecu, moram iskreno reći. E sad, dobro pitanje mene. Jedan prijatelj iz ovako mog okruženja pitao, pa dobro, zašto djecu šalješ na natjecanja? Pa meni je cilj djecu slati na natjecanje iz razloga što je to djeci koju vodim na natjecanjima zaista jedan veliki motivator za rad. I to je meni najvažnije. Evo, nije mi toliko važan sad presudan rezultat, koliko oni da grizu i da napreduju i kroz to da upoznaju svoje kolege koji su na nekako približnoj razini kao i oni, a naravno koji su iz drugih gradova, jel? Koliko se s vremenom, evo, dakle, dugo si u glazbi, dugo sviraš i ti flautu, profesorica si flaute, dugi niz godina i općenito si u glazbi. Koliko se glazba općenito promijenila u posljednjih godina, posljednjih desetljeća u odnosu na ove generacije koje dolaze i upravo sve te neke pogodnosti koje oni imaju? Koliko se promijenio njihov ukus, koliko se promijenilo njihova volja i želja da primjerice, evo, ostanu u glazbi, imali entuzijasta? Pa ima entuzijasta. Iako bih rekla da današnjim generacijama nije toliko bliska klasika. Više su im bliži popularni, naravno, stilovi glazbe ili ono što se vrti na radiju. Nekad se više vrtila klasičnija glazba, nekako je to sve... Sjećam se da smo mi na televiziji znali zaista pratiti klasične programe. Puno više i na samom radiju se vrtila klasična glazba. Danas je više u modi popularna pop glazba, rock and roll glazba ili narodna, evo. Tako da svako ima svoj izričaj i kroz to se i naravno pronalazi. E sad, gube li nove generacije upravo zbog toga? Jer ipak to je nekakvo klasično obrazovanje u glazbi, potpuno drugačije i daje neke drugačije temelje i zakonitosti i sve ostalo. Bila je uvijek nekakav temelj. Je. Klasika je dan danas temelj. Ja smatram da netko ko zna svirati zaista dobru klasiku i bavi se glazbom na jedan onako dublji način, zaista može s lakoćom i svirati druge žanrove, naravno, ako se tome posvetio. Ako nije, ako mu je cijeli život samo klasika, naravno da će svirati klasičnu. Ali rekla bih da netko ko je cijeli život svirao samo pop ili druge žanrove, ne bi se sigurno mogao s takvom lakoćom upustiti u klasiku. Klasika je jedan temelj iz razloga... Iz kojeg razloga? Znači, u klasičnoj glazbi vi zapravo vježbate svoju vještinu kroz zapisani notni tekst. A onda kroz taj zapisani notni tekst stvarate svoju sliku. I pruža puno više vještina, puno više dinamike, puno više raznovrsnosti i naravno tehničke sposobnosti. I puno više izbora za interpretaciju i za različite eksperimentiranja s glazbom. A kada smo kod eksperimentiranja s glazbom, odnosno ne samo eksperimentiranja, ti si sad već mogu slobodno reći profesionalac, pjevaš različite vrste glazbe i to moram reći odlično. Dakle, to je moje skromno mišljenje. Odlično uživam slušati tvoj glas od nedavno. Nije baš tako ni od nedavno, ali evo tu je i karambol. Mnogi naši Vinkovčani, pa i diljem Vukovarsko-srijemske županije, pa i diljem Slavonije mogu čuti tvoj prekrasan glas na različitim događanjima. Kako je došlo do toga i koliko ti to znači da možeš opet s druge strane? Dakle, s jedne strane si profesor,
zakonitosti klasične glazbe u glazbenoj školi, a s druge pak strane imaš prigodu malo ući i u ovaj drugi svijet. Da. Pa ja bih rekla da baš to što se meni dogodilo, a to je da sam ja zapravo se školovala kao klasičar, ali uz to sam naravno i slušala što je bilo popularno tada ajmo reći, u moje vrijeme odrastanja. Kroz to sam zapravo shvatila baš ovo što sam malo prije rekla, da je klasika samo jedan temelj za nadogradnju drugih stvari. Mene osobno uvijek zanimala jedna raznovrsnost. Zapravo ja smatram da je, kad se kaže da je netko umjetnik ili glazbenik, da treba imati jednu širinu. Zašto širinu? Zato što mi dijelimo svoj dar s drugima. I na način koji ga dijelimo, isto tako smo i kreativni. I što smo više kreativni, to se više razvijamo. Tako da, evo, ja sam kroz svoj nekako uspon glazbeni, ajmo ga tako nazvat, sam istraživala razno razne žanrove u pjevanju i sviranju koji su se meni svidjeli. Pa rekao, pa mislim, ako sviram Baha, pa zašto ne bi mogla malo probati rock and roll da vidim kako je to. Isto se tako događalo i sa pjevanjem i razno raznim izričajima. Evo, moram te pitati za kraj, kakvi su planovi, imali što novoga, na čemu sad konkretno radiš, dakle spremaš učenicu naravno za natjecanje, da. Ali znam i da imaš često nastupe, imali što novo, gdje te mogu naši gledatelji poslušati? Pa evo, prije nego što odgovorim na to pitanje, hvala puno Rebeka. Ja bih još rekla samo jedan osvrt na ovo natjecanje koje vodim svoju učenicu. Hvala roditeljima koji to sve podržavaju. Hvala glazbenoj školi gdje naravno imamo prostor da sve to uvježbavamo. I voljela bih reći da smo zaista počašćeni jer do prije godinu dana se u Vinkovce vratila jedna gospođa, Vlatka Peko se zove, sada je Fureš, Vlatka Peko Fureš, naša čuvena pijanistica i korepetitorica koja korepetira flautu i prati Katarinu. Ona i suprug, znači suprug njezin Marko Fureš, predaje teoriju i zaista, evo, polaskana sam da smo dobili u našu glazbenu školu tako divne ljude sa iskustvom, akademske muzičare koji su svoje isto znanje brusili na Zagrebačkoj akademiji i godinama radili u glazbenoj školi Pavo Markovac, koja je jedna zaista prestižna glazbena škola. Tako da se samo rad sa učenicom Katarinom produbio vezano za to. Hvala puno što nam je, evo, zaista svoje glazbeno znanje i meni dodijelila. Što se tiče, evo, Katarine, a što se tiče mene i mog osobnog uspjeha, evo, ne bi previše o tome govorila, ali bi rekla da, evo, zaista mi je svaki projekt izazov i uvijek mu se želim posvetiti maksimalno sa nekakvom profesionalnom razinom i tako odgajam svoje učenike da uvijek budu profesionalni kad rade za nekog neki projekt ili kada, evo, istražuju i sviraju. Izvrsno. Ne znam, naravno pratiti vaš rad i dalje i uživati u svim mogućim odličnim nastupima kao i do sada. Hvala ti puno, Petra, na razgovoru i vidimo se vjerojatno uskoro. Evo, hvala najljepša vama i gledateljima. Poštovani gledatelji, mi smo došli do kraja još jednog dnevnog divana. Hvala vam što ste dio svog popodneva poklonili upravo nama. Ostanite naravno uz program Vinkovačke televizije. Želim vam ugodan ostatak dana.